Za naše selo Fileš znamo, ovde jur par tisuć lijet živu ljudi. Početo od mlade kamenije dobije, to je 8 tisuć pred Kristuševi narodjenjen. Isto tako znamo da je Fileš 1536. leta bil prazno selo, kamo su med 1537. i 40. letom i kašnje naseljeni Hrvati. Kako je do toga došlo? To je bila posljedica bojni prilik u Europi. Kad su velike osmanske vojske u 15. i 16. stoljeću kanile osvojiti srednju Europu, su 1529. došle po prvi put do cezarskog grada Bijeća i osvojile su 4/5 kraljevine Ugerske i Hrvatske. Onda Ugri i Hrvati odiberu Habsburgovca Ferdinanda I. za kralja i skupa su se pak borili da zostavu militarno širenje Osmanskog carstva. Pritom dojde do organiziranog preseljenja Hrvatov. Njih prilično 40 tisuć do 60 tisuć, danas zvani gradišćanski Hrvati. Iz juga su doseljeni na sjever u zapadnu Ugarsku, tako i u Fileš i susjedsku Mjenovo. Naseljavanje Fileža se dogodi u tri vali, 1537. do 40. 1540. do 42. i onda još 1559. do 64. leta. Dakle, 1536. još prazno mjesto je Fileš prilično brzo rasal kad su došli Hrvati. Knezi Nadaždiji su bili vlasniki sela, a lokalni upravitelj Lorenz Hernik. Bili su tada dva dijeli sela, Gološaz s Kašteluom i duljni dijel sela. A pod Brigom postojalo je prvi čas takozvano Nimško selo. 1544. broj Fileš onda jur 21,5 porte, porezne porte, to su bili seljački dvori. 1570. leta ur 34 porte, a koncu 16. stoljeća narasti je na 105 naseljenih i 17 praznih stanov i broji oko 900 stanovnikov. Tako Fileš narasti je na najveće seljačko selo uz varoši Čeprijek u južnom dijelu Šoprunske županije. Fileški Hrvati su došli i ostali katoličani. Za vrijeme reformacije bilo je kratko vrijeme i protestantov. U ti stoljeći su se plemički vlasniki i lokalni gospodari sela čudakrad minjali, dosta puti na kvar stanovnikov. U feudalnom sistemu su seljani bili podaniki i morali su gospodarom jedan dio svojega časa rabotati i plaćati dače. Dobro stojeći Fileš je pak u 17. stoljeću, ali doživil jako kritično vrijeme. Vladaju kuge, bojni pohodi, konflikti s pohlijepnimi plemići i dojede do prve Fileške bune 1672. Ali u 18. i 19. stoljeću selo opet ojača. Ono postane pod novimi gospodari baroni Meško jedinstvena i samostalna gospodština s gospodari ki živu u sjelskom kaštelu. Grofovska obitelj Zići Meško ostane pak feudalni gospodar sela sve do 1921. leta, dokle Fileš i Gradišće pripadu u Demokratsku Republiku Austriju. Na koncu
summa summarum, dolazak Hrvatov u 16. stoljeću nastane, danas bi rekli, win-win-win situacija. Cesaru i kralju u Bijeću su novi kolonisti Hrvati dobro došli i stabilizirali su upustošenu krajinu južno i istočno Bijeća. Magnati opet, na priliku Nadašti, Erdedi, Baćanji, ki su bili zemljovlasniki i na jugu Hrvatske i u zapadnoj Ugarskoj, su preseljenjem Hrvatov spasili sebi radnu snagu, ali spasili su i ljude. Hrvatski doseljeniki većinom su bili seljaki i njevi duhovniki. Ako prijem su morali ostaviti staru domovinu, su dospili u sigurnije kraje. Ovdje su našli potrebnu infrastrukturu, sjela, stane, lapte, loze, cijeste i tako dalje, kada su, kod Filešci i Mjenovci, očuvali svoju narodnost, svoj jezik i kulturu kroz 500 let do danas.